Nego jesi ti čula šta je Olga odradila na sastanku mjesne zajednice? Cijeli kvart bruji o tome. Ne, sve mi reci. Znači, znaš ti onaj park šta je Marta rekla da ga neće nikad sredit zato što joj smeta buka, djeca, promet i to. Olga ga je odlučila obnoviti. I sad su svi stali na njenu stranu, izglasali i sad će krenuti u veliku obnovu. Može? Ne, Marta će ju ubiti, ona mrzi to igralište. Pa sad će se kraljica morat naviknut. Očigledno da Olga ne popušta pod njezinim pritiscima. Da. A vidim, Olga se baš raspištoljila. I neka. Može joj biti. Pametna je, sposobna je. Dobro, lakše malo s hvalospjevima, može? A dobro, ajde, molim, znaš šta sam htio reći? Jel tako, ajde, šta se ti odmah ljutiš? Žena je liječnica i to svi cijene.